Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Saturn, gospodar vremena i karme, gazi u ribe. 7. mart je datum koji mijenja sve, a ovaj znak će doživjeti najveći udar sudbine. Saturn ulazi u znak riba 7. marta ove godine. Saturn je planeta koja vlada vremenom i njegovo kretanje kroz jedan znak obuhvata period od 2,5 godine. On je kao kada vam inspekcija zakuca na vrata i hoće da provjeri da li je sve u redu, jer on želi da popravi ono što nije u redu sa kosmičke strane gledišta. U zavisnosti kroz koju natalnu kuću prolazi, koje aspekte obrazuje sa našim planetama, a također koje uticaje on prima generalno sa ostalim planetama na nebu, zavisit će i njegov uticaj, njegovo djelovanje tih 2,5 godine. Saturn je planeta karme, a na sanskritskom jeziku znači akcija, u prijevodu, kako bi djelovao takve ćeš i posljedice imati, bilo pozitivne, bilo negativne, ili bolje rečeno, ono što posiješ to i žanješ. Saturn teži da iz haosa napravi red, kada to razumijemo iz svakog njegovog tranzita možemo da izvučemo samo najbolje. Saturn ulazi u vodeni znak riba i donosi čišćenje vodene karme, a ona se tiče emocija i najviše djeluje na polje odnosa, bilo da su to ljubavni, porodični, prijateljski ili poslovni odnosi. Također najviše djeluje na naš odnos sa samim sobom, sa Bogom, sa vjerom, ljubavlju. Kako će Saturn ući u ribe, jasno je da će ovaj horoskopski znak doživjeti najveće promjene u narednih 2,5 godine. Saturn kroz prvu kuću horoskopa želi da uposlimo svoju energiju u konkretne ciljeve i rješenja, da poštujemo rokove, svakodnevnu rutinu, da se odreknemo onoga što nam više ne služi, da preispitamo svoje navike kako loše, tako i one dobre. Saturn kroz drugu kuću može donijeti manjak financija, on nas poziva na štednju, da se ne rasipamo kako u novcu, tako i u vremenu, resursima bilo koje vrste. Sa ovim tranzitom financijski uspjeh je vrlo moguć, samo je put do njega možda malo naporniji i dugotrajniji. Saturn kroz treću kuću donosi nam ozbiljnost u rješavanju mislima, mogućnosti i donošenja nekih sudbinskih odluka. Može uticati na zahlađenje odnosa sa braćom, sestrama, rođacima. Vrijeme je da dublje i odgovornije razmišljate o bitnim životnim temama i odlukama. Saturn kroz četvrtu kuću horoskopa donosi otežanje na polju doma i porodice, bliskih odnosa, ali nam donosi da se zagledamo u sebe, u dubinu svoje duše i da damo i pružimo sebi sve ono što smo tražili negdje kod drugih, a nismo dobili. Saturn kroz petu kuću, kuću ljubavi, uskraćuje zadovoljstvo zarad ozbiljnosti i posvećenosti, može nam donijeti zahlađenje u ljubavnim odnosima, ali i duža veza sa osobom koja je starija i ozbiljnija. Ovo je dobar položaj za priču o ljubavi u poznim godinama, mogućnost ponavljanja ljubavi sa nekim iz prošlosti. Saturn kroz šestu kuću može ukazati da je sada došlo vrijeme da se pozabavimo svojim zdravljem, fiziologijom, da promijenimo navike u ishrani, a također može donijeti nezadovoljstvo poslovnim okruženjem i želju da se na tom polju nešto i promijeni. Saturn kroz sedmu kuću, ukoliko smo u braku, želi da ispita naš odnos s bračnim partnerom i sve ono što smo stavljali pod tepih sada dolazi na preispitivanje. Ukoliko smo slobodni, ovaj uticaj donosi poznanstvo sa osobom sa razlikom u godinama, vjeri i obrazovanju.
Saturn kroz osmu kuću horoskopa može donijeti probleme sa nasljedstvom i kreditima. Također, ukoliko drugi parametri to potvrđuju, može donijeti nasljedstvo neke stare kuće, antikviteta, starina. Kako je ovo osma kuća, kuća transformacije, ukazuje da je došlo vrijeme da neke stvari pustimo, da bismo mogli oslobođeni prošlosti da uđemo u devetu kuću, kuću budućnosti, svrhe i Boga. Saturn kroz devetu kuću najprije će donijeti ozbiljan stav i duboko razmišljanje u vezi životne filozofije životnih vidika. Mnogi će se okrenuti filozofiji duhovnosti, idealima, vjeri, vjerovanju. Neko će da se bavi pitanjima obrazovanja, odabirom fakulteta. Transitni Saturn kroz desetu kuću je zapravo lekcija odgovornosti. Deseta kuća je prirodna kuća Saturna, tako da ovaj transit ima i poseban uticaj. Sa Saturnom ovdje fokusirat ćete se na karijeru, profesiju, položaj i status u društvu, kao i ugled i uspjeh. Prekretnica u karijeri je zaista moguća, posebno za one koji nisu zadovoljni svojim statusom ili nekim kojim je pretpostavljen šef ili direktor neki. Kada Saturn prolazi kroz 11. kuću, vi ćete se baviti društvenošću, socijalnim temama, prijateljstvom, grupnim dešavanjima, iznenadnim dešavanjima, pitanjima slobode. Bavit ćete se odnosima sa ljudima sa kojima niste u emotivnoj vezi, ali sa kojima imate ista ili slične interesovanja i zajedničke interese. Bavit ćete se i vašim željama, nadanjima, idejama. Saturn će ovdje neka prijateljstva da učvrsti, a neka će da završi. Transitni Saturn kroz 12. kuću zaista može biti težak ako se ne doživi na pravi način. Sa Saturnom u ovoj kući bavit ćete se pitanjima vezanim za neke skrivene stvari, tajne neke. Sve ono što ste negdje duboko u podsvijesti zakopali, gurnuli pod tepih ili pod neki ormar. Mogli bi da se javi neki strahovi, neke stvari koje ste krili od sebe i od drugih, ali ovo je period završetka jednog ciklusa pred početak novog. Više ćete se baviti stvarima koje idu ka unutra, ka vašoj unutarnjosti. Ovo je period kada možete uraditi veliko sprimanje i čišćenje svega onoga što vas putava i koči na neki način. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.